Jedne mirne večeri, kad su zvijezde već namigivale s neba, Nasrudin hodža je hodao ulicom i nešto tražio po zemlji. I sve to tačno ispod ulične lampe, gdje svjetlo blješti ko da je podne. Prolazio neki čovjek, zastade pa ga upita: Hodža, šta to tražiš? Ključ, reče hodža ozbiljno, kao da traži najveće blago na svijetu. A jesi li ga ovdje izgubio? Upita prolaznik, gledajući okolo. Nasrudin se počeša po bradi, pa mirno odgovori: Jok, izgubio sam ga u kući. Prolaznik se skoro spotaknuo od čuda. Pa što ga onda tražiš ovdje? Hodža se nasmija, pokaza prstom na lampu i reče: Pa zato što je ovdje svjetlo, a u kući je mrak. Ponekad tražimo rješenja tamo gdje nam je lakše, a ne tamo gdje stvarno jesu. Zato, kad imaš problem, zastani, razmisli i traži istinu na pravom mjestu, čak i ako je malo mračnije. Kad imaš problem, tražiš li rješenje tamo gdje je najlakše ili tamo gdje je ispravno?